Kalan metoda učenja jezika osigurava brže usvajanje stranog jezika. Donosimo priču iz Škole stranih jezika Inicijativa. Svi koji su pokušali naučiti neki strani jezik, a to im nije polazilo za rukom, sad imaju još jednu priliku. I to uz pomoć Kalan metode koja se primjenjuje u Školi stranih jezika Inicijativa. Oni su jedina škola u Hrvatskoj koja se služi Kalan metodom učenja engleskog jezika i koja je akreditirana za korištenje te metode. Metoda učenja engleskog jezika koju oni provode je na najprirodniji mogući način. A to znači da se jako puno priča, a tek kad priča sjedne u uho se prelazi na čitanje i pisanje. Cilj metode je da učenici počinju misliti, a time automatski i govoriti na engleskom već od prvog sata. Direktor škole kaže kako je metoda pogodna za sve starosne dobi od 9 godina na više. It's more effective if you don't speak a word of English. Jako je učinkovita, pogotovo ako uopće ne znate ni riječi engleskog, ako nam dolazite bez ikakvog predznanja, odnosno ako su sve druge metode propale. S početnicima je puno zabavnije raditi jer su jako oduševljeni. With beginners it's more fun to work with because they're so enthusiastic. Na jednom satu Kalan metode profesori i učenici zajedno izgovore više od 10.000 riječi, dok se u klasičnim školama jezika na satu izgovori oko 3.000 riječi. Oni zapravo demistificiraju jezik. Sve što je teško postaje lako, a gramatičke strukture se uče automatski, izgovarajući i ponavljajući. Poznavanje stranih jezika pogotovo je važno u svijetu biznisa. Razgovarao sam s nekoliko poslovnih ljudi i mogu reći kako je njihov engleski bio vrlo dobar. No to su bili privatni poduzetnici, pa su bili motivirani da im je znanje stranog jezika dobro. Također razgovarao sam i s nekoliko političara, a njihov engleski bi mogao biti i bolji. Stoga u ponudi imaju i niz specijaliziranih tečajeva, a polaznici mogu u kratkom roku obnoviti znanje engleskog i steći samopouzdanje u komunikaciji.